Mi smo počeli raditi u prvi mjesec, smo odmah ušli ovdje, u 3 mjeseca smo mi sve ovo izgradili. Prvo je bilo, ajme, meni propašćeš, oditi, nema nikoga. I stvarno, ovo je bilo slipo crivo, niko nije prolazio ispred ulice. Još prvi mjesec, mrak, nema nikoga, čak sam se ja malo pripao. Druga stvar koju su zamjerali, dosta ljudi je blizu ribarnice, smrdit će, neće niko isto ovdje jesti jer ono smrdi. Jel? Međutim, danas imamo 26 zaposlenih, danas je ovo prava jedna mala tvornica. Čitaš, gledaš, promatraš na internetu, jedeš jednog prijatelja, jedeš u drugog prijatelja, podiješ negdje vanka, jednostavno dođeš određene stvari i ostanu negdje u mozgu i jednostavno kad nešto počneš probati, tako ti dolaze i ideje i kako šta, zašto. Pa staviš na papir pa prekrižiš pa opet tako, ali općenito u biti kako dobiješ neku inspiraciju za pišanje. Pokušaj u biti kreirati nešto novo, a da se okusi stvarno pojedinačni, interesantni, da stvarno kad to ideš da stvarno se ti dođe osmijeh na licu. I kad smo više manje bili gotovi, nismo ga mogli svrstati u nikakav stil, nekakav sam po sebi, pogotovo iz nekakvih ideja koje smo planirali imati i došli smo do te ideje nekakvog freestyle fooda, što se savršeno uklopilo sa našim kuvarima koji su objeručke prihvatili taj nekakav prefiks jer dosta zamaže ono što se ne uspije napraviti kao triba, pa se objasni to sa freestyle foodom. Dobra karta, dobra hrana, dobri ljudi, dobra vibra kao se kaže, jer bez tih stvari restoran ne može raditi. Ako ljudi uđu u restoran, osjeti neku lošu energiju, ljudi se više nikad to neće raditi. Nekad znamo izbaci jelo i onda ga za 3 tjedna promijeniti mu ime jer smo se sjetili nečeg novog, jel? Tako da inspiracije ima. Ja volim doći u restoran gdje je sve opušteno, gdje je hrana lipa, gdje ne mora to biti i izgledom savršeno. Bitno je da u biti kad staviš u usta to da to stvarno bude čudo. Imamo kuvara koji nas je jako brzo skužio što mi želimo i ujedno je u biti poklopilo se to da je i njemu napeto ovo što mi radimo i sve što je bilo potrebno je pusti ga na miru i on je sve ostalo samo dalje. Poanta je u biti da napraviš posao kroz cijelu godinu, da u biti i kad je zima da se baviš sa zimskim namirnicama, sa šparagama, sa bućom, sa tim stvarima koje liti nemaš. A ti kad imaš restoran koji radi svako lito, em se mijenja ekipa, em se mijenja šef kužine, em to sve. To je sve dobro tih 3-4 mjeseca jer se to mora da radi, to se odradi, ali nema ljubavi, nema finoće, nema onoga u biti što je najbitnija stvar obitelj. Moraš imati temelje, znači da u sredinu red, bez njih to ne funkcionira.